Članovi posade broda Zagreb konačno su dočekali kopno. 14 pomoraca sinoć je sletjelo u zračnu luku Dubrovnik. Iskrcaj iz broda nije bio moguć za zapovjednika broda jer je pozitivan na test koronavirusa. Kuhar s broda za Dubrovačku televiziju otvoreno progovara. Najranije bi zapalio sve papire, nikad više na brod, ali nikad u životu ne recu, nikad. Apel stanovnika Kalamote urodio plodom. Iz Županijske lučke uprave Dubrovnik potvrđuju kako će postaviti pontone u blizini sadašnjeg mula i omogućiti pristajanje Postire i tijekom radova na rekonstrukciji rive u Donjem Čelu. Donosimo reakcije mjesnog odbora i stanovnika. Jadran Barać i Maro Kristić otkrili zašto nisu ostali na raspravi o izvješćima gradskih tvrtki. Poručuju kako rasprava nema smisla i najavljuju tematsku sjednicu o radu gradskih tvrtki za koju su skupili dovoljno potpisa. 30. rujna javni gradski prijevoznik Libertas će posljednji put prometovati na otoku Mljetu. Odnosi općine i prijevoznika navodno nisu narušeni, no problem je neisplativost. Direktor Libertasa poručio kako je ušteda oko pola milijuna kuna na godišnjoj razini. Dobar dan, cijenjeni gledatelji u Dnevniku Dubrovačke televizije. Nakon višemjesečne plovidbe, pomorci s broda Zagreb Atlantske plovidbe konačno su došli u Hrvatsku. Kasno sinoć su sletjeli u zračnu luku Dubrovnik. Bio je to posljednji brod na kojem se odvila smjena. Razgovarali smo s jednim od članova posade koji poručuje kako je prezadovoljan što se napokon vratio doma. 9 mjeseci pojedini su pomorci bili na brodu jer od ožujka su čekali iskrcaj, no tad je započelo širenje koronavirusa, stoga su luke uvele nova pravila, a pomorci ostali zakinuti za povratak doma. Dugo sanjeni san napokon je postao stvarnost ovog tjedna kad je smjena posade obavljena u Manili. Prekrasan osjećaj biti doma u kafiću, gdje te svi znaju, sjesti, popiti kavu i vidiš onu okolinu poznatu oko sebe, pa s te strane sam barem miran. U rješavanje slučaja osim Atlantske plovidbe bili su uključeni nadležno ministarstvo Međunarodna federacija transportnih radnika, čiji je koordinator za Hrvatsku ujedno i predstavnik sindikata pomoraca Hrvatske u Dubrovniku Romano Perić. On je cijelo vrijeme bio u kontaktu s članovima posade. Pa evo, ja sam izuzetno zadovoljan što se napokon ta cijela priča rasprela i što su se pomorci mirno vratili svojim kućama. Oni su mi se javili jučer iz Frankfurta, sletili su u Dubrovačku luku. Kasno na večer, sve uredno završilo uz neke manje poteškoće prilikom same smjene, kad je dijagnosticirano jednome članu posade 2 puta da je pozitivan na koronavirus, ali evo, i to je u nekakvom procesu rješavanja. Vratilo se 14 pomoraca dok je zapovjednik broda ostao na Filipinima zbog zaraze. Iz Atlantske plovidbe očitovali su se priopćenjem. Ističemo u prvom redu zadovoljstvo što su svi pomorci predviđeni za smjenu s broda Zagreb stigli u Hrvatsku. Nadalje, poslujući u duhu desetljetne pomorske tradicije, Atlantska plovidba aktivno brine o svim pomorcima, poštujući sve odredbe ugovora i najbolje pomorske prakse. Pandemija COVID-19 prouzročila je probleme u procesu smjena posada, ponajviše zbog zatvorenosti luka diljem svijeta, posebice na Dalekom istoku. Brod Zagreb posljednji je u floti Atlantske plovidbe na kojem je izvršena smjena, a koja se zbog objektivnih okolnosti nije mogla ranije napraviti, a zahvaljujući iznimnim upravljačkim i financijskim naporima kompanije i u suradnji sa Sindikatom pomoraca Hrvatske kao i Ministarstvo mora, prometa i infrastrukture. Naglašavamo također kako je Atlantska plovidba za cijelog boravka na brodu poštovala sve odredbe ugovora pomoraca, bez obzira na to jer je ugovor istekao ili nije, kao i nacionalni kolektivni ugovor. Član posade s kojim smo razgovarali je ugovor potpisao još u studenome, trebao je trajati 2 mjeseca, produžio ga je na 3, a kad je došlo vrijeme za iskrcaj, to nije bilo moguće ostvariti. Dolaskom na srednji istok je sve počelo biti blokirano, bez ikakve mogućnosti iskrcaja i pomoraca, bilo kakvih letova i svega skupa. Život na brodu, kaže Jaklin, bio je težak zbog izolacije i nemogućnosti iskrcaja, što je izazvalo nervozu među posadom, no kretanje po brodu se odvijalo normalno. Na pitanje hoće li opet nekad zaploviti povratnik s višemjesečne plovidbe, kaže kako će o svemu još morati dobro razmisliti. Brod meni mora već isto u krvi nakon 16 godina
Tako da ne znam. U dojmu ne bi nikad više, najradije bi zapalio sve papire, nikad više na brod, ali nikad u životu ne reci nikad. Ova teška priča konačno je dočekala svoj epilog, no brojni pomorci i dalje se nose s nizom problema. Perić iz sindikata pomoraca kaže kako se bave svim poteškoćama koje su im prijavljene, te se nada kako će se sve uskoro uspjeti riješiti. A razloga za zadovoljstvo imaju i stanovnici Kalamote. Nakon bure u javnosti i svojevrsne pobune mještana, danas dobre vijesti. I za vrijeme trajanja radova na rekonstrukciji rive u Donjem Čelu, na otok će pristajati brod Postira, što su stanovnici i tražili. Iz Županijske lučke uprave Dubrovnik danas odlične vijesti za stanovnike Kalamote. Postira će ipak pristajati u Donjem Čelu, potvrdio nam je ravnatelj Željko Dadić. I mi ćemo sada ići u najam jednog pontona kojega ćemo pozicionirati na području postojećega mula, znači sa unutarnje strane, gdje će se omogućiti pristajanje broda Postira, tako da evo, izađemo mještanima u susret. Da se omogući normalno pristajanje broda na redovnoj liniji iz Dubrovnika. Stanovnici zadovoljni, ali poručuju kako je glavni problem nedostatak komunikacije. Sama linija je puno život znači za cijeli otok. Znači treba ipak neko prije se počne raditi, komunicirati s ljudima na pravi način. Što se tiče pontona, mi smo bili za taj ponton, mi smo sugerirali ponton, poslali smo dopis gradonačelniku, županu i županijskoj lučkoj upravi i to je bila naša ideja i mi vrlo pohvalno, opet govorim, nije on bio sporan od prvog dana, međutim, šta kako, nemamo detalje, ali sad ste rekli, mjesni odbor vam je poslao dopis da su na raspolaganju, što nije istina, mi smo nedjelju zvali mjesni odbor, cijelo je selo bilo osim njih. Sukladno izjavama kako mjesni odbor ne komunicira sa svojim sugrađanima i od njih smo tražili očitovanje. Predsjednik ističe kako je na raspolaganju stanovnicima, izjavu je rado dao i poručio kako je zajednički cilj svih stanovnika rješavanje pitanja povezanosti Kalamote. Objasnio je i zašto nije došao na sastanak s mještanima koji je održan u vikendu za nama. Problemi su svi isti, nije problem njihov samo ovo. Oni nisu niti postupili kako treba, taj koji vodi taj skup tamo, on je napravio hajku. Prije toga nekoliko dana protiv nas. Hajku tako grubu, ko to ne zna, jeste čitali po tamo, on je svašta o nama i svašta o nama i to je možda bio razlog zašto nisam htio ići tamo. A mene, nas i naš interes je da brod vozi odgovarajući s otoka do Gruza i natraga. Dodajmo i kako je ravnatelj Lučke uprave Dubrovnik Željko Dadić poručio kako vozni red Postire i nakon postavljanja navedenog pontona ostaje isti kao i do sad. Ovo što se nama događa trenutno, to se može dogoditi svima u svim dijelovima grada, jer nitko ne zna koje su dozvole izdane sada, a koje će se još uvijek izdavati po starom GUP-u. Poručuje predstavnik stanara Solinske ulice Nikola Ogresta u sinoćnoj emisiji Točka gledišta Dubrovačke televizije. Nije skrivao razočaranost odnosom grada Dubrovnika prema situaciji u Solinskoj. To što se zna, ljudi koji su bili bliski sa Žanom Bačom. A koji su to ljudi, ali ih možete imenovati? Mogu, naravno. To je gospođa Jelica Peković, imamo statičara Matkovića. Znači, ja osnovano sumnjam da je Jelica Peković davala naloge statičaru Matkoviću da sakrije rušenje u statičkom proračunu, gdje je to naveo samo u jednoj ili dvije rečenici bez grafičkih prikaza, što je totalno nije zadovoljio ni minimalne uvjete zakona o gradnji, niti pravilnik o opremanju. Onda je pošla svoj intimusici Žani Bači sa prijedlogom za nadogradnju. Ona mi je dala potvrdu glavnog projekta. Silva Lešić je vjerovatno u momentu potpisivanja oslijepila jer imala sinkopu ili nešto to. To je sve prošlo. Dobili su pravomoćnu izvršnu dozvolu. Krenuli su u radove. Došli su, naletili su na arheološko istraživanje. Doveli su arheologa iz Rijeke. Dva dana, tri prije rješenja konzervatora, dok je gradilište bilo zatvoreno. Što je kazneno djelo. Tu se nema što raditi. Kad smo upozorili konzervatore, sfrizirali su arheološki dnevnik, naštimali datume, sve krivo prikazali, lažno prikazali,
jer cijeli je projekat ovisi o rezultatima arheoloških istraživanja. Dragi gledatelji, kao što ste vidjeli, gledali smo izjavu gospara Nina Klečka, koji je predstavnik stanara nekadašnje Hvarske, a danas ulice Maestra Đela Jusića. On je u ovoj izjavi iznio ozbiljne optužbe na rad dubrovačkih konzervatora i grupe projektanata koji su povezani s konzervatorima. A sada ćemo pogledati izjavu gospara Nikole Ogreste, koji je povezan u situaciju u Solinskoj ulici. Kao što sam već kazao u prethodnoj najavi, nikako stanovnici Solinske nisu zadovoljni odnosom grada Dubrovnika prema njima. Ko je glavni krivac za probleme u Solinskoj? Gospodin Mato Franković. Njega isključivo držite isključivo krivim i odgovorni. Je li on big boss? On je big boss. Ako ja imam svoju firmu i ako meni moji radnici rade naopako, ako ubiju nekoga, ako ukradu, nešto ko odgovara? Ja odgovaram. Ja sam boss. Prema tome nema ko drugi bi kriv. Može se on prati koliko god hoće sad. Ovo je kraj mandata. On je naslijedio neke probleme, vjerovatno. Svi naslijedio od Šujice, pa je naslijedio Vlahušić od Šujice, sad je naslijedio on i sljedeći će naslijediti od njega, sigurno. 100% će naslijediti. I zato, mislim, mi smo ljuti zato što on nas uvijek proglašava i nas svih iz ulice da mi lažemo. Pa evo tu su dokaze ko laže, mislim, mi ne lažemo ništa. Oni imaju pravomoćnu građevinsku dozvolu i žalosno je da u ovoj državi kad imaš pravomoćnu dozvolu možeš raditi i tek kad se sruši kuća onda će neko reagirati. Vreme sežu 2008. godine za vrijeme Dube Šujice, kasnije je došao do Tura Andro. Mislim, sa ovaj fikus Mato, on jednostavno ne pokušava ništa na kraju mandata. Mislim da ono, mislim svaka čast, ali ovo je mogao napraviti prije 2-3 godine mandata. Pokreni nešto i da danas pričamo o nekim generalnim izmjenama GUP-a i da su to glasali jučer na gradskom vijeću. A oporbeni vijećnici u Dubrovačkom gradskom vijeću uputili su u protokol zahtjev za tematskom sjednicom o stanju u tvrtkama u vlasništvu grada, što je ujedno bila i prilika da se Maro Kristić i Jadran Barač očituju zašto su otišli s posljednje sjednice gradskog vijeća. Mjesecima su zazivali izvješća gradskih tvrtki, a onda su napustili sjednicu kad su izvješća došla na red, poručuju iz HDZ-a prozivajući Mara Kristića i Jadrana Barača. Vijećnike Mosta i SDP-a pitali smo isto pitanje. I zašto ste pošli iz vijećnice? Ja sam izišao iz vijećnice u nekom 13. satu sjednice, kad je počeo teći, 13. sat. I još je bolje da sam izašao, jer sve što su građani imali svjedočiti je jedno verbalno, primitivno nasilje. Znači, izašli ste iz nekog znaka protesta? Ne, nisam. Izašao sam, kako sam i već najavio, da nema smisla više sudjelovati. Ja naprosto više nisam imao i neke mentalne snage nakon svih tih rasprava koje su se odvijale. Sjednicu, zašto ste napustili sjednicu? Pa dakle, već danima uoči sjednice sam govorio o tome kako je bespredmetno raspravljati o izvješćima trgovačkih društava i ustanova u gradskom vlasništvu za 2019. godinu. Uoči same sjednice, zajedno s kolegom Jadranom sam i održao tiskovnu konferenciju na kojem sam najavio da ćemo tražiti sazivanje tematske sjednice s aktualnim izvješćima za 2020. godinu i to smo upravo danas i napravili. Skupili smo dovoljan broj potpisa i taj zahtjev je protokoliran i pred nama će biti jedna ozbiljna sjednica za 15 dana. Kristić otkriva i kako su zahtjev za sjednicom potpisali svi oporbeni vijećnici, uključujući i one iz redova DDS-a, a isključujući kolege iz HNS-a koji nisu u mogućnosti potpisati zahtjev. O cjelokupnoj situaciji htjeli smo razgovarati i s predsjednikom gradskog vijeća Markom Potrebicom. SMS porukom je poručio kako još nije zaprimio službeni zahtjev, no kad ga zaprimi svakako će postupiti sukladno poslovniku gradskog vijeća. A na političkoj sceni ovih dana poprilično zanimljivo. Malo se uzdrmala i koalicija Dustre i HDZ-a. Iz Dustre su naime uputili svojevrsnu kritiku ravnatelju studentskog centra i predsjedniku gradskog vijeća Marku Potrebici. Otkrili su kako posljednjih dana dobivaju puno poziva od mladih salafita kojima je uskraćena mogućnost prijave za mjesto u studentskom domu.
Studentima Župe Dubrovačke je omogućeno prijavljivanje za mjesto u domu, dok bi naši otočki studenti trebali nakon predavanja spavati u nekom parku, jer znamo kakav je zimski vozni red Jadrolinije. Molimo ravnatelja studentskog doma da se ta nepravda ispravi i poslužimo kao pravi primjer kako se potiče život na otocima. Prijeđimo s riječi na djela, poručili su iz Dustre Željka Raguža. Reakciju Marka Potrebice nije trebalo dugo čekati. Demantirao je navode Raguževe stranke uz poruku na Facebooku. Prijateljski savjet prije objave nazvati na mobitel i provjeriti. Znam da su kolege iz Dustre željeli sve najbolje za naše studente. Hvala im na podršci prilikom izgradnje doma. Libertas više neće prometovati na Mljetu. Najavio je to na protekloj sjednici gradskog vijeća dubrovački gradonačelnik Mato Franković, a isto nam je potvrdio načelnik općine Mljet Živo Market, kao i direktor Libertasa Ante Vojvodić. Otočani zbog ove odluke ne bi trebali trpjeti posljedice, jer postojeće linije preuzima novi prijevoznik. Nakon više mjeseci pregovora donesena je odluka. Od 1. listopada javni gradski prijevoz Libertas više neće prometovati na otoku Mljetu, gdje je imao dvije linije, Polmena Sobra i Saplunara Sobra. Glavni je razlog neisplativost linija. Ne možemo mi reći da je to nešto bilo pretjerano, često je ono, ali bez obzira na to, mislim, Mljet je jedan veliki otok, tako da ono sve skupa tu ima oko 50 km i sa, kad vi to uzmete jednu stranu, drugu stranu, skupi se tu i kilometara, nažalost putnika skoro pa nigdje. Procjena je to vrlo, vrlo mali broj, možda je iskorištenost naših kapaciteta bila na osnovu nekih 10%. To je, eto, nažalost, tako moralo završiti, već su ti dogovori puno mjeseci, oni u samom finišu. Moram napomenuti da je problemi s Libertasom da su nastali onog trenutka kad je Libertas izgubio na natječaju vožnju školske djece i tada je poslovanje Libertasa na otoku Mljetu bilo uzdrmano i svedeno na gubitke. Načelnik poručuje kako lokalno stanovništvo neće biti zakinuto, jer prijevoz će se nastaviti odvijati, samo što je organizacija sada upravo na općini. Za početak će se vjerojatno odvijati s dva komunalna vozila koja je općina kupila od Libertasa, a očekuje se i dugoročnije rješenje. Ono što sada planiramo dalje, to je da otočni prijevoz preuzme naša tvrtka u 100% vlasništvu komunalno Mljet, a postoji također mogućnost da nakon raspisivanja natječaja dodijelimo koncesiju nekom drugom prijevozniku. Ono što je najlogičnije za očekivati, to je da Autotrans, koji već ovdje obavlja javni otočni prijevoz, odnosno prijevoz školske djece, bude zainteresiran za i ostali otočni prijevoz. Ukidanje mljetskih linija za Libertas je i ušteda, i to prilično velika. Tu se radi o cirka oko 500.000 kuna na godišnjoj razini, gdje smo mi bili u gubitku. Vojvodić isključuje insinuacije kako je došlo do narušenih odnosa Libertasa i općine Mljet. To je sve išlo na jedan fair i korektan način, dogovorni, tako da nije to bilo nikakvih ni trzavica ni natezanja, sve je prošlo ono što se reče fair i prijateljski. O raskidu suradnje Libertasa i otoka Mljeta razgovaralo se već mjesecima, no navodno su se tek sad konačno stekli uvjeti kojima bi obje strane bile zadovoljne, a u kojima putnici ne bi trpjeli posljedice. Situacija s koronavirusom sljedeća. U Dubrovačko-neretvanskoj županiji u posljednja 24 sata zabilježeno je 15 zaraženih osoba, od toga je 6 iz Dubrovnika. Zaražene su i 3 osobe iz Metkovića, te jedna osoba iz Korčule. Također, zaraženo je i 5 osoba koje nemaju prebivalište na području naše županije, a trenutno se nalaze na području Dubrovnika. Od korone je preminula jedna osoba iz Dubrovnika, a izliječene su 23 osobe. 17 njih iz Dubrovnika, 3 iz Metkovića, 2 iz Župe Dubrovačke, te jedna iz Slivnog. U Dubrovačkoj bolnici hospitalizirano je 14 osoba, a na respiratoru je 3. Što se tiče stanja u državi, danas imamo 280 novih slučajeva. Među njima su 293 pacijenta na bolničkom liječenju, od toga je na respiratoru 20 pacijenata.
A iz Dubrovačkog simfonijskog orkestra za ovaj petak 18. rujna pripremili su još jednu pravu glazbenu poslasticu. Riječ je o koncertu njihovog Brass and Percussion Septeta koji će se održati u atriju Kneževa dvora s početkom u 21 sat. Na repertuaru je šarolik izbor klasičnih i popularnih djela, a ulaznice su već u prodaji. Budući da sad živimo u nekim ovako malo čudnovatim vremenima, mi ovdje se kom orkestru smo malo bili reducirani sa prostorom i s načinom rada, pa smo ovako malo, kako smo ipak malo ima što vidjeti, došli na ideje da radimo nekakve manje komorne ansamble i sa zanimljivim maštovitim programima. Petak na koncertu. Očekuje nas jedna mješavina pop klasike, filmske muzike i džeza. Rasporedili smo u jednom takvom nizu da će to, mislim, biti jako dopadljivo i zanimljivo i publici, a i nama svakako, jer nas jako zabavlja to svirati. Volio bi da dođe što više mladih ljudi, da poslušaju taj raznovrsni program i na koncu konca da se educiraju u smislu puhačkih instrumenata koji su možda uvelike najdeficitarniji po pitanju glazbenog obrazovanja, a u ovoj prilici ih mogu vidjeti stvarno u možda najširem njihovom spektru djelovanja. Koji, a pazite, puhači su predivni, šteta da nisu malo jače zastupljeni kod djece. Tradicionalni mediteranski sajam otvara svoja vrata već od sutra. Nova lokacija, Gospino polje. Više nam je rekao organizator sajma. Isključivo će biti proizvođači sa poznatim svojim proizvodima i zastupljeni će biti iz cijele Republike Hrvatske, znači svi županija, samo s tim što će biti u manjem broju. I tako isto i tematski smo posložili proizvode koji isto neće manjkati. Znači svi oni koji su proizvodi bili isto će biti, samo naravno u manjem broju. 17. počinje, popodne u 2 sata će biti spremno za prodaju, a onda radni dani od petka do u petak će biti od 10 do 18 sati, pardon. Subota isto tako od 10 do 18 sati, a nedjelja će biti skraćeno, znači do 2 sata. Od 10 do 2 sata. Biće lijepo vrijeme, ja se nadam. Evo, pa ovim putem pozivam da nam se oni naši mili kupci, građanke i građani Dubrovnika pridruže. Vrijeme je za sport. Jedinstvena trkačka manifestacija Stonewall Marathon održat će se ovu nedjelju. Prijave su u tijeku. Sve je spremno za novo izdanje, jedinstveni događaj u Stonu, gdje se očekuje 100 sudionika u 2 utrke. Nezaboravna utrka održat će se na 4 i 15 km. Svi zainteresirani se mogu prijaviti. www.stotinka.hr odaberu utrku Stonewall Marathon i tamo ima mogućnost odabira utrka 4 km ili utrka 4 km, odnosno 15, i tamo se mogu prijaviti. Obzirom na pandemiju koronavirusa, ovogodišnji događaj održat će se u nešto izmijenjenom izdanju. Primjera radi pasta party večer prije, zajednički ručak poslije utrke, te stvari ove godine nažalost nećemo moći održati, a isto tako moramo se pridržavati svih ostalih epidemioloških mjera, što ono uključuje recimo distancu, razmak kod prijave, kod podizanja startnih paketa na samoj startnoj liniji. Preporuka je da na samom startu natjecatelji koriste zaštitne maske, a prijave za natjecanje traju doslovno do početka utrke. Pa da, evo, svi oni koji se nisu prijavili, pa čak i uvijek ima nekolicina koji dođu na dan utrke, pa im dozvolimo da se prijave neposredno prije starta. Start i cilj obje utrke bit će u centru Stona, a sigurno je kako će mnogi prihvatiti izazov i strčati ovu zanimljivu i pikantnu utrku sa zrnom soli.
Počela je nova sezona Čoko Lige, amaterskog natjecanja u malom nogometu koji se održava na igralištu u Čokolinu. Prošlogodišnji osvajači Kupa i Lige, ali i ovogodišnjeg turnira u Čokolinu, novu sezonu otvorili su pobjedom. I ove sezone u Čoko Ligi sudjeluje 8 momčadi, a prošlogodišnji pobjednik Kupa i Lige i ove je sezone jedan od glavnih favorita za naslov. To je turnir u Čokolinu koji smo pobjedili, to jest osvojili praktički bez poraza. Ušli smo u novu sezonu u Čoko Lige gdje smo na početku odmah imali nezgodnu utakmicu sa ekipom Lapacosi. Na kraju smo odnijeli pobjedu 6-2, koja možda izgleda tako rezultatski lagana, ali na terenu je to bilo sasvim drugačije. U prvom kolu još su pobjede upisali Crvena Funjestra, Oloa i Belfast, a Sareć ističe kako je ovo natjecanje svake godine sve zanimljivije. Liga je svake godine sve jača i jača, očekivamo da će ove godine biti do kraja neizvjesno. Naravno, mi ciljamo na naslov koji svake godine, pa ćemo evo vidjeti. Detaljnije informacije o ovom amaterskom natjecanju mogu se pronaći na službenoj Facebook stranici Čoko Liga Dubrovnik. Danas se igraju sve utakmice četvrtog kola treće nogometne lige Skupina Jug. Nogometaši Gošk Dubrovnika ugostili su nogometaše Uranije, a utakmicu je pratio kolega Davor Lopin. Davore, je li Gošk i ovog puta bio uspješan? Lijep pozdrav, Pasko, tebi i svim gledateljima Dubrovačke televizije. Jest, Gošk je i ovaj put bio uspješan. Druga pobjeda u tri odigrane utakmice ovdje danas na stadionu Lapadu protiv Uranije, pobjeda 2-1. Potpuno zaslužena pobjeda 2-1, mogli bi slobodno tako zaključiti nakon ovih 93 minute utakmice. U prvom poluvremenu 2-0, oba pogotka postigao je Baldo Cicjelj, a s nama je Dalibor Kristić, vratar Goška, koji je, a možemo kasnije reći, najzaslužniji što gosti nisu postigli onaj drugi pogodak. Pa dobro, evo, krenuli smo odličnu utakmicu, izgledalo je koda će biti, koja ćemo za više golova, da će to biti laka utakmica. Naravno, to je tako u nogometu, okrene se brzo i evo, nakon vodstva 2-0, drugo poluvrijeme smo evidentno pali, znači nismo bili na razini, ali dobro, obranili smo se, bili smo čvrsti, tvrdi, to je bitno. Na kraju su gosti postigli samo jedan pogodak i evo, dobro je završilo 2-1 pobjeda i to nam je baš bitna pobjeda bila da potvrdimo ovo što smo napravili u kupu prije 7 dana. Da, možemo slobodno zaključiti i reći, nevjerojatan je ovaj niz od čak 12 utakmica bez poraza. Pa je, evo, vrhunski, baš onaj lijepa brojka, ali nadamo se da ćemo ga nastaviti u buduće. Stvarno je proteglo se na 12 utakmica bez poraza i naravno teško radimo za to i vraća nam se. I evo, kažem, nadam se da će se što duže produžiti taj niz. A može li se taj niz nastaviti u nedjelju u županijskom derbiju protiv Neretvanca u Opuzenu? Pa mislim da može, ali evo, vidit ćemo kako će završiti sve. Naravno da ćemo dati sve o sebe, opet će naravno biti teška i tvrda utakmica. Gosti su nešto malo propustili zbog ovoga koronavirusa. Možda će biti malo svježiji od nas, ali ništa posebno, sve je to normalno, tako da, evo, kažem, daćemo se od sebe i nadamo se produžetku niza u nedjelju. Hvala lijepo i svakako sretno dalje. Hvala. Evo, poštovani gledatelj, toliko sa stadiona Lapadu, još bi istaknuo i rezultate ostalih županijskih predstavnika. Primorac, Biograd, Jadran, Luka Ploče 1-3 je bilo u 90. minuti, Zmaj iz Blata, Hrvace 2-0. Tri pobjede županijskih predstavnika, a Uskok Neretvanac počinje od 18:30. Nadamo se i četvrtoj pobjedi našeg županijskog predstavnika u trećoj Hrvatskoj nogometnoj ligi Skupina Jug. Da ponovim još jednom, u četvrtom kolu treće lige Jug na Lapadu, Goš Dubrovnik 1-9-1-9, Uranija Baška Voda, konačni rezultat 2-1. A s ovim zaključujemo i sport na Dubrovačkoj televiziji za danas. Do sutra, lijepi pozdrav. A o vremenu u danima pred nama više za nekoliko trenutaka. We'll be right back.
Sutra će biti pretežno i djelomice sunčano, a uz promjenljivu na oblaku u drugome dijelu dana uglavnom na kopnu mjestimični pljuskovi s grmljavinom. Pljuskovi će biti češći i lokalno izraženiji u gorju te ponegdje u središnjim predjelima, a poneki se izolirani pljusak ne može isključiti ni duž obale. Puhat će umjeren sjeverni i sjeveroistočni vjetar, na Jadranu bura i sjeverozapadnjak. U drugom dijelu dana vjetar će pojačati, a pod Velebitom će biti i olujnih udara bure. Najniža jutarnja temperatura zraka od 12 do 17, na Jadranu od 20 do 23, najviša dnevna od 25 do 30 Celzijevih stupnjeva, na Jadranu mjestimice i malo viša. U našoj županiji sutra će biti malo oblačno, danju sunčano. Puhat će slab istočnjak, a temperatura zraka kretat će se oko 27 Celzijevih stupnjeva. U moru je 24. U gradu slične vremenske prilike, bit će tiho ili uz slab istočni i jugoistočni vjetar. Temperatura zraka kretat će se od jutarnjih 22 do najviših dnevnih 27 Celzijevih stupnjeva. Do kraja tjedna na dubrovačkom će području prevladavati uglavnom stabilne vremenske prilike uz malu vjerojatnost pljuska u konavlima. Zapuhat će bura s kojom će se razvedriti, ali i osvježiti. Prijelaz frontalnog sustava iznad sjevernih hrvatskih područja uzrokovat će nepovoljne biometeorološke prilike u unutrašnjosti. Kod osjetljivih ljudi moguća je pojava glavobolje, smanjenje koncentracije i radnog učinka. Na obali će biti povoljnije nego u unutrašnjosti, ali će noći biti tople i neugodne za spavanje i odmor. Iz grada Dubrovnika reagirali su na prilog slučaj Dura. Optužno vijeće odlučuje hoće li biti podignuta optužnica protiv Andreje Novaković. Njen branitelj kaže kako nije počinila kazneno djelo. Prilog je emitiran 10. rujna. Reagiranje donosimo u cijelosti. U prilogu Dubrovačke televizije od 10. rujna 2020. objavljenom i na YouTube platformi, Facebook stranici DuTV-a te web portalu dubrovačkiportal.hr pod naslovom Slučaj Dura, optužno vijeće odlučuje hoće li biti podignuta optužnica protiv Andreje Novaković. Njen branitelj kaže kako nije počinila kaznano djelo novinarka Danijela Demarin Hasanović oblikovanjem priloga te iznošenjem tvrdnji i informacija. Gradonačelnik Mato Franković ili gradska uprava stavljaju se u negativan kontekst, sklop informacija kojim se insinuira nezakonitost, a bez mogućnosti da se isti očituju. Sukladno članku 42 stavka 1 Zakona o medijima, nastavno se navode informacije čiji se ispravak traži te donosi sadržaj u svrhu ispravljanja netočnih i nepotpunih informacija koje povrijeđuju i to kako slijedi, citiramo. Čitavi slučaj jako je čudan zato jer je u biti započeo jednom revizijom koju je poslala nova vlast tada koja je preuzela upravljanje gradom. U toj reviziji su sudjelovali ljudi koji po mom skromnom mišljenju uopće ne mogu revidirati bilo što, da bi na temelju toga podnijeli kaznenu prijavu i to puno nakon obavljene revizije. Postupak je otišao puno dalje no što je trebao. Hadžiomerović je komentirao i moguću upletenost politike u cijeli proces te poručio kako je uvjeren da se politika ne miješa u sud, no kako se postavlja pitanje koliki su utjecaj pojedinci imali na institucije koje su odlučivale o podizanju optužnice. Netočne informacije i sklop informacija. Navedenim informacijama gradonačelniku Matu Frankoviću ili gradskoj upravi imputira se provođenje revizija, potom i podnošenje kaznene prijave protiv bivše direktorice Agencije Dubrovačke razvojne agencije Dura Andreje Novaković. Osim toga, iste se stavlja u kontekst utjecaja na tijela progona. Revizija koja je rezultirala spoznajom o navodnim inkriminirajućim radnjama u Dubrovačkoj razvojnoj agenciji Dura dogodila se prije nego što je aktualni gradonačelnik preuzeo tu dužnost. Revizija je obavljala svoje provjere u travnju 2017. a mediji su o aferi Dura pisali prvih dana svibnja 2017. u vrijeme kada još nije bio održan niti prvi krug izbora na kojima je Mato Franković pobijedio u izboru za gradonačelnika Dubrovnika. Navodima o upletenosti politike nakon što u informaciju u spornom prilogu ugrade navodi o čudnosti slučaja, o reviziji koju je poslala nova vlast koja je preuzela upravljanje gradom i umetne stara izjava gradonačelnika Mata
Franković od 20. srpnja 2017. dio dubrovačke javnosti koji nije pobliže upućen u pozadinu ovog slučaja mogao bi osnovano steći dojam da je netko, odnosno u prilogu spomenuta nova vlast koja je preuzela upravljanje gradom, a koristeći svoj položaj utjecala na tijek ovog postupka, što je potpuna neistina i što u cijelosti odbacujemo. U konkretnom slučaju može nekome biti razumljiv interes odvjetnika branitelja da putem medija na određeni način povoljan za svoju stranku komentira situaciju u trenutku kada sud odlučuje o optužnici, odnosno da u tom smislu obranu temelji i na javnom progonu od nove vlasti, ali javnost mora znati i da to nije točno, pa se onda o takvim navodima mora zatražiti i očitovanje gradonačelnika, a što konkretno nije učinjeno. Također, čak i kada mediji prenosi informaciju iz intervjua razgovora koji presumira autorizaciju, prema sudskoj praksi to ne ekskulpira mediju u situaciji kada objavljuje navode koji mogu povrijediti dostojanstvo, čast i ugled određene osobe, a kada se sklopom informacija insinuira počinjenje kaznenog djela pritiska na institucije, to se svakako ne smije činiti jer je protivno pozitivnim propisima. Poštovani gledatelji, pratili ste Dnevnik. Sutra je s vama kolegica Danijela Demarin-Hasanović. Hvala vam na pozornosti. Lijepi pozdrav.